pomolimo se. Gospodine, već na zemlji nahranio si nas kruhom s neba i dao nam zalog onoga što još ne vidimo. Smjerno te molimo, što sada u odajstvu slavimo, nek se ostvari u punoj istini, po Kristu Gospodinu našemu. Braćo i sestre, zahvalimo Gospodinu Bogu, blaženoj Djevici Mariji, na daru časnoga sluge Božjega, koji nas evo i poslije 53 godine od svoje smrti okuplja ovdje, ne kako bi se on slavio i proslavio, nego kako bi smo po njegovu primjeru slavili Boga. Zahvaljujem našem dragom gostu, preuzvišenom ocu biskupu, što se spremno odazvao i prihvatio predvoditi ovo slavlje. Zahvaljujem se svima onima koji su u ovoj trodnevnici i danas nastojali da naša slavlja budu što bolja, što ljepša i da i na taj način Bogu iskažemo čast, te slijedimo primjer časnoga sluge Božjega. Neću svakom pojedinačno zahvaljivati jer bi to dugo trajalo, nego još jednom zahvaljujući Bogu za sve što nam je dao, a posebno dar časnoga sluge Božjega, iskažemo našu spremnost nasljedovati časnoga slugu Božjega u njegovu primjeru kako živjeti vjeru. Nakon misnog blagoslova poći ćemo svećenici i ministranti u procesiji do groba časnoga sluge Božjega, gdje ćemo iskazati počast njegovim zemljim ostacima i izmoliti molitvu za njegovo proglašenje blaženim i za milosti po njegovom zagovoru. Mnogi mu se obraćaju i mi znamo da on kod Boga zagovara. Pa evo i večeras, o 53. obljetnici njegove smrti, iznesimo Bogu naše prošnje, naše probleme, sve ono što nas kao osobe pojedinačno u našim obiteljima, našim zajednicama tišti, što nije na mjestu, i molimo ga da nas kod Boga zagovara kako bismo doista svjedočili život Evanđelja onako kako je on to svjedočio. Gospodin s vama. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Izbavio vas od svakoga nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju, da plodni dobrim djelima sretni stignete u život vječni. Blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen.